ispred zida boli, isto tako ispred, ponoći ćemo ispred grobnice narodnih heroja, ispred središnje križe u aleji hrvatskih branitelja i ispred glavnog križa groblja Mirogoj. Što se tiče svih svetih, znate da je posebna regulacija već od prošlog vikenda na snazi. Sutra će biti još, ajmo reći, restriktivnija prometna regulacija, kao što je to uobičajeno u gradu Zagrebu. Pozivam građane prije svega da koriste javni prijevoz, posebice sutra. Sutra će, kao što znate, javni prijevoz biti besplatan što se tiče svih linija prema svim gradskim grobljima, a za starije osobe, za osobe s invaliditetom, slabopokretne osobe ćemo imati ovaj besplatni prijevoz sa ovim električnim automobilima, odnosno vozilima, tako da im se lakše bude kretati na gradskim grobljima. Očekuje se velika prometna gustoća, danas je već vidljiva naznaka. Molim? Veća prometna gustoća se očekuje, danas su već vidljive. Pa dobro, to je, tako pada isto blagdan svih svetih, da je produženi vikend, pa onda automatski, vjerujem da će, vidi se onda automatski povećan prometna aktivnost, međutim sutra ipak očekujem da će većina građana koristiti javni prijevoz. Gradska groblja rade od 6 ujutro do ponoći, tako da i sve, kako bih rekao, uobičajeno kao i prošle godine. Ponavljam, bit će besplatni javni prijevoz za sve linije prema svim gradskim grobljima.